Dragi učenici, sad ćemo obraditi objektnu i atributnu rečenicu. To su vrste zavisno složenih rečenica. Za rad će vam biti potrebna bilježnica i olovka i gumica, te kada vidite ovaj znak, vrlo je važno da zaustavite video i pokušate sami riješiti. Što je objekt? Objekt je predmet radnje te dopuna predikatu. Što to znači? Pogledamo ovu rečenicu. Marko gleda utakmicu. Odredite službu riječi u rečenici. Gleda je predikat. Tko što gleda, odgovor nam je Marko i to nam je subjekt. Koga što Marko gleda, odgovor je utakmicu i to je objekt. Što bi to bila onda objektna rečenica? Promotrimo rečenicu. Marko sluša kišu. Marko sluša kako pada kiša. Marko sluša koga što kišu. Marko sluša koga što kako pada kiša. Objekt je u prvoj rečenici izražen jednom riječju, a u drugoj rečenici izražen je zavisnom surečenicom. Kako to znamo? Znamo zato što imamo dva predikata, sluša i pada. Što je to objektna rečenica? Zavisno složene rečenice nastaju uvrštavanjem zavisne surečenice u glavnu. To smo naučili na početku. Priložne rečenice odgovaraju na pitanja za priložne oznake, na primjer gdje, kad i kako. A objektne rečenice odnose se prema glavnoj kao objekt prema predikatu, na isti način kao što se priložne rečenice odnose prema glavnoj kao priložne oznake. Za objektne rečenice postavljamo pitanje za akuzativ, koga ili što, ili pitanje za izravni objekt. Provježbajmo određivanje rečenica i pogledajmo jesu li ovo objektne ili možda priložne rečenice. Naučit ću kako se određuju rečenice. Napisala ispit kako je znala. Ne znam kamo trebamo ići. Zaputila se kamo je bila odlučila. Odredit ćete predikate, zaokružiti vezničke riječi, odrediti granice surečenica te postaviti pravilno pitanje. U prvoj rečenici predikati su naučit ću i se određuju. Veznička riječ nam je kako, ovdje nam je granica gdje nam je naučit ću glavna, a zavisna su rečenica kako se određuju rečenice. Trebamo sada postaviti pitanje. Možemo postaviti pitanje za objektnu ili za priložnu rečenicu. Koga što ću naučiti ili kako ću naučiti. Što mislite koje je pitanje pravilno? Kojim ćemo pitanjem dobiti odgovor zavisne rečenice? Kako se određuju rečenice? Naravno, odgovor je da je dobro pitanje koga što ću naučiti, jer na to pitanje dobivamo odgovor kako se određuju rečenice. Ukoliko postavimo pitanje kako ću naučiti, ne možemo dobiti odgovor kako se određuju rečenice i zato je ova rečenica objektna rečenica. U drugoj rečenici imamo dva predikata, napisala je i je znala. Kako nam je opet veznička riječ, ista kao i u prethodnoj rečenici. Ovdje nam je granica. Također prvo ide glavna, napisala ispit, a zatim zavisna, kako je znala. Ponovno postavljamo dva pitanja. Koga što je napisala? Kako je napisala ispit? Kojim pitanjem ćemo dobiti kako je znala? Odgovor je kako je napisala ispit. I ova rečenica nam je načinska rečenica, jer smo postavili pitanje za načinsku rečenicu. Kako, na koji način? U trećoj rečenici, ne znam, nam je prvi predikat, trebamo ići drugi. Kamo nam je veznička riječ, ovdje nam je i granica. Ne znam nam je glavna, a kamo trebamo ići, zavisna su rečenica. Opet postavljamo pitanje koga što ne znam, je li nam odgovor kamo trebamo ići, ili trebamo postaviti pitanje kamo ne znam,
da nam je odgovor kamo trebamo ići. Pretpostavljam da ste dobro odredili. Dobro pitanje nam je koga što ne znam i to nam je pitanje za objektnu rečenicu i ovo je objektna rečenica. Posljednja rečenica, imam predikate zaputila se i je bila odlučila. Kamo nam je veznička riječ jednaka kao i prethodnoj rečenici. Ovdje nam je granica, naravno glavna i zavisna. I sada imamo opet dva pitanja. Koga ili što se zaputila, kamo je bila odlučila, ili ćemo postaviti pitanje kamo se zaputila. I odgovor nam je naravno kamo je bila odlučila. I zato je ovo mjesna rečenica. Dobro je primijetiti ovdje da zapravo je vrlo važno postavljati pitanje. To vam je možda najvažnije u analizi rečenica. Pogledajmo što je atribut. Hladna kiša pada. Pada kiša koja je hladna. Tu su nam dvije rečenice, a vi trebate odrediti službu riječi. Predikati su nam u prvoj rečenici pada, a u drugoj rečenici pada i je hladna. Zaključujete da je prva rečenica jednostavna, a druga rečenica nam je složena rečenica. Kiša je naravno subjekt, tko što pada. Postavljajući pitanje za atribut, kakva kiša, dobivamo odgovor hladna. I onda znamo da nam je hladna atribut, jer opisuje kakva je kiša. U prvoj rečenici atribut nam je jedna riječ. Pogledajmo drugu rečenicu. Pada kiša, kakva kiša, odgovor je koja je hladna. U ovoj rečenici atribut nam je cijela zavisna rečenica. Što je to atributna rečenica? Atributna rečenica je vrsta zavisno složene rečenice koja pobliže označuje imenicu. Najčešće. Uvijek odgovara na pitanje koje se postavlja i za atribut. Koji, kakav, čiji ili kolik. Pogledajmo sada. Radi li se o objektnoj, priložnoj ili možda atributnoj rečenici? Rečenice su sljedeće. Osjeti se miris voća gdje ima štandova. Na tržnici kupite što vam treba. Ići ću na tržnicu kad završim s doručkom. Kupit ću potrebne namirnice kako me mama naučila. Ugledao je tržnicu koja je bila velika. Trebate odrediti predikate, zaokružiti vezničke riječi, odrediti granicu surečenice koja je glavna te koja je zavisna i postaviti pravilno pitanje tako što ćete postavljati pitanja zajedno sa glavnom surečenicom. Prve rečenice predikati su nam osjeti se i ima. Gdje nam je veznička riječ? Ovdje nam je i granica. Postavljamo pravilno pitanje gdje se osjeti miris voća i dobivamo odgovor. Gdje ima štandova. Ovo je jedna mjesna rečenica jer smo postavili pitanje za mjesnu rečenicu. Kupite nam je prvi predikat, treba nam je drugi predikat, što nam je veznička riječ, ovdje nam je i granica između glavne i zavisne surečenice, te postavljamo pitanje na tržnici kupite koga ili što. Pretpostavljam da znate, ovo je objektna rečenica. Ići ću i završim su nam dva predikata u sljedećoj rečenici. Kad nam je veznička riječ, ovdje nam je granica, postavljamo pravilno pitanje kad ću ići na tržnicu. Odgovor nam je kad završim s doručkom. I ovo je jedna vremenska rečenica. Kupit ću, prvi predikat, naučila, drugi predikat, ovdje imamo jedan krnji perfekt. Kako, to nam je veznička riječ, ovdje nam je i granica između glavne i zavisne. Postavljamo pitanje kako ću kupiti potrebne namirnice, kako, na koji način ću kupiti potrebne namirnice. I ovo je načinska rečenica.
U posljednjoj ugledao je, prvi predikat, je bila velika, drugi predikat, to je jedan imenski predikat, koja nam je veznička riječ, ovdje naravno i granica ispred veznika, te postavljamo pitanje koja tržnica? I to nam je atributna rečenica. Nadam se da ste rješavali zajedno sa mnom, da ste se trudili dobro postaviti pitanje, jer to je zapravo način kako ćete uspjeti dobro analizirati rečenice. Hvala vam na pažnji.